Gabi, dobro nam došli. Evo, koristim priliku da vam i ovom prilikom čestitam još jedan put ovu značajnu i prekrasnu obljetnicu 50 godina života u glazbi. Recite mi, što vam je glazba podarila i da vidim u kojoj mjeri biste vi bili ista osoba da nije bilo glazbe? Ne bi. Uvijek je glazba bila moja od treće, četvrte godine života. I glazba mi jako puno znači. Meni možda jedino može biti, možda mi je malo žao da još mnogo više vremena nisam imala, da još neke stvari ostvarim. Ali eto, nekako je krenulo tako da su mi neke druge stvari bile važnije. Ali doći do 50 godina, to je zaista od jednog crtanog filma, pa evo Ljubav i šalu koju sam pjevala jedne davne, 58. ili 59. godine, to jako puno znači i vrlo sam sretna i mislim da u tih 50 godina sam podarila mnogo lijepih pjesama, imala sjajnih kontakata sa publikom i eto to i dan danas traje, tako da nikako još ne mogu otići, ali evo 50 godina je tu. Ti si otok sam dal okružen vode, nisi bio za pličak ni za kopno stvoren. Ti si kamen na čiji oko tebe vali, mnogi su ti htjeli prići ali nisu znali, mnogi su ti htjeli prić, ali nisu znali. Ja bih mogla željna slobode živjeti tamo bez kruha i vode. Ja bih mogla ljubav i žena živjeti tamo glavna i žena. Živjeti tamo, gladna i žena.